Tananina, tananina. Opa, pozdrav ekipa moja, evo da gospodin prođe, izvolite gospodine. Pozdrav ekipica moja, dobrodošli u Old School 2. Ovo je druga epizoda i u ovoj epizodi pokazat ću vam nešto što ja nazivam velika okrugla ramena. Pokazat ću vam tri bitne vježbe za velika okrugla ramena. Ramena dijelimo na tri podjele, ajmo reći, deltoidi se dijele. Srednje rame, prednje rame i stražnje rame. Pokušat ćemo pogoditi sva tri ramena tako da vam objasnim koje vježbe za te osnovne vježbe za ta tri ramena bi bile potrebne da vi radite u svojim teretanama. Nemojte propustiti ovaj nastavak. Idemo pokazati kako se to radi. Let's go with Tata. Let's hit the dance floor. Don't work too hard, my break a backbone. Return of the Mac, the king is back though. Covenant cash, I never lack those. She saw the stone, you know how that go. Fatality, my diamonds that cold. Versace trunks, I hit my backstroke. Knock on the door. Vrlo bitna vježba, ali vrlo bitna vježba za velika ramena bi bio potisak rameni. Moj savjet za početnike je da ga rade sa klupe ili ti stolice, kako god to ćemo ju nazvati. Zašto ga radimo sa klupe i zašto je početnicima bitnije da ga rade sa klupe nego kad ga rade stojeći? Zato što stabilizacija tijela će sigurno biti bolja i imat ćete bolji balans kada se radi sa bučicama, a ne šipkom. Znači, srednje rame, prednje rame. Pokret koji izvodimo treba biti jednoličan. To je kao i sa bučicama na benču, ako se sjećate u prošloj epizodi. Kontrolirati. Gore imamo udah i dole imamo izdah. Možeš pustiti dole, ja ću sada isto s tim. Sad gledajte kako to profesionalci, na primjer, rade. Najveći bi problem bio kad bi disali bez veze. Dok ovo radite, kontroliraj disanje. Ono što sam rekao, razlika između benča sa bučicama i ramenog potiska bučicama je samo u nagibu. Ali kontrola utega je vrlo bitna i pazite da i lijeva i desna ruka budu ujednačene i da se paralelno dižu prema gore. Da ću 10 puta dignit rameni potisak 50 kg. Nemoš ovo sa 50 kg. Ajde kladi se, pa ne kladi, pa nisam ja, pa. Pruži ruku, 100 eura burazi, to je to, šta? Evo ga na televiziju, puštate, samo pare oči, ne? Kidaj. Sljedeća vježba se odnosi, pošto su sada u prvoj vježbi imali prednje i srednje rame, red je došao na to zadnje rame. Ovog puta ću vam pokazati kako se izvede superset. Znači, povlačenje sa klupe, kosi nagib i povlačenje na lat mašini na čelo. Evo ga, demonstracija, moj savjet. Prsima probajte biti iznad ove položaja klupe. Zato da možete povlačiti malo šire laktovima iza. Nemojte usko vući, otiće sve na leđa. Idemo. Znači, gledaj. Može šire malo i ajmo. Jedan. Dva. Bez pauze idem na sljedeću vježbu. Malo uže ruke u odnosu kada radimo lat. Znači, tu ga hvatam i položaj gdje ga vučem je položaj čela, znači ne vučem ga dole na prsa, nego ga vučem na čelo. To je to, bravo. Hop, bravo. Savršeno. On je već iskusan vježbač i profesionalni sportaš, tako da njemu ove stvari leže. Probaj. Nećeš požaliti sigurno. Treća po redu vježba je zasebna vježba koja se radi za srednje rame, provlačenje na cross kablovima. Nju izvodimo na ovaj način, lagano, jel vidite ovo? Skroz sam noge povukao do početka šipke. Lagano se oslonim i držim se ovom rukom. Položaj do 90, tako, paralelno sa podlogom vučem. Zašto je ta vježba dobra? Dobra je zato što ćete stimulirati završno to srednje rame ili ti završnim, ajmo reći točno, završnom vježbom ćete stimulirati
točno određena mišićna vlakna na tom srednjem ramenu koje bi trebali pogoditi. Prikladna je za početnike zato što se dobro možete namjestiti i zaista možete dobro pogoditi srednji deltoidni mišić. Ramena možemo izvoditi na razne načine. Ono što se uklapa u zadnje rame još kao bonus vježba je bio trapez. Trapez je mišićna skupina koja se prostire duž naših leđa skroz prema vratu. On je dugačak mišić i zahtjeva puno kila i veće opterećenje za razliku od ramena. Odabrali smo dvije vježbe, to je I don't know i slijeganje ramenima na šipci, koja je definitivno jedna od najboljih vježbi za trapez i tu zaista, ali zaista, možete povećati slobodno kilažu i probati vaše maksimume. Ajde, mali! Ne morate sa ramenima pretjerivati, ali bilo bi lijepo da u vašem treningu imate u svakoj vježbi 3 do 4 serije i 5-6 vježbi. Velika ramena, kako ćemo ekipa dobiti velika ramena, je jednostavan proces. Kontinuitet, ramena zahtijevaju kontinuitet. Ja na svom primjeru i iskustvu vam mogu reći da kod ramena nema zafrkancija. Ona su prva mišićna skupina koja opada kada ne radite, ali su najljepša mišićna skupina koju redovno radite i gradite. Stvarno vam želim pomoći i želim dati sve od sebe da vam pokažem da je ono što je najbitnije je disciplina i kontinuitet. Ako redovno radite ramena, ona će biti predivna i bit će sigurno jedna od najljepših mišićnih skupina koju imate na tijelu. Radite ramena, budite uporni, ja vam obećavam brutalan rezultat. Skoro sam zaplakao. Hvala vam još jednom, idemo jako. Iz dana u dan cilj se ostvaruje, a naše tijelo je sve bolje. Hvala vam puno, ekipa. Živjeli.